Doktore Zjakiću, dosta je tema o kojima bismo mogli govoriti za našu TV ordinaciju kantonalne radiotelevizije, no ono na što ćemo danas obratiti fokus je epilepsija kod djece. Šta je to zapravo epilepsija? Pa gledajte, prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji epilepsija se vodi kao iznenadno pražnjenje elektrona u mozgu, znači koju prati gubitak svijesti i sve ostale prateće pojave u kliničkoj slici. Znači, nemamo jasan uvid etiološki šta je uzrok. Radi se na tome mnogo godina, puno je stručnjaka uključeno, međutim, definitivnu dijagnozu nemamo. Definiciju, razumijete? Dobro, a zbog čega i kako znali ste dolazi do koji bi bili uzroci do nastanka napada, odnosno zbog čega, šta se to pokrene da dođe do epileptičnih napada? Pa, kad govorimo o epilepsiji, kao što sam rekao, znači to je iznenadno, neopravdano pražnjenje elektrona u mozgu. Uzroci mogu biti, znači, u samom začeću ploda, u samom trajanju trudnoće i mogu biti, znači, i stečene epilepsije. Kao, na primjer, što je kratak boravak ploda u stomaku, drugi etiološki faktori su druga oboljenja majke, zatim produžen porod, zatim padovi. Mislim, to su sve faktori koje možemo karakterizirati u te neke tri najčešće grupe, kao što su, kako bih vam rekao, znači to su prenatalne i postnatalne. Dakle, prije porođajne i prije porođaja, jeste, znači za vrijeme boravka ploda u samom stomaku i nakon poroda. To su neke kao dvije generalne klasifikacije koje možemo. Evo da, baš sam htjela da vas pitam o klasifikacijama epilepsije, da li je to jedina podjela? Ne, u kliničkoj praksi epilepsije se klasificiraju u dvije velike grupe. To su generalizirani napadi i imamo parcijalne, odnosno fokalne napade. Unutar svake te grupacije imamo druge podjele. Kao na primjer što su generalizirani epileptički napadi, znači koji su uvijek praćeni gubitkom svijesti, uvijek praćeni padom prema lica, prema podu, dok su na primjer parcijalni napadi koji su dosta česti kod djece, a spadaju u grupu generalnih napada, to su ti takozvani absence napadi koji mogu biti praćeni samo jednim simptomom, na primjer treptanje ili mackanje ustima. Postoje li još neki određeni simptomi pored tih da bi osoba, odnosno dijete, moglo prepoznati da je epilepsija u pitanju? Pa dobro, dijete baš ne može prepoznati u toj nekoj ranoj fazi, ali može tokom puberteta, otprilike od nekih 12 do 15 godina, imati jedan, kako bih vam rekao, klinički naziv što mi ljekari zovemo aure, to je neko zlatno doba, kada dolazi do pojačanih, na primjer, vidnih senzacija, slušnih senzacija, u smislu bljeskanja ispred očiju, u smislu pojave različitog mirisa, okusa. U literaturi je spomenuta takozvana najčešća dječja epilepsija. Da li postoji taj termin? Pa najvjerojatnije da se to misli o ovim apsensnim napadima. To su ti, znači, napadi kada vam dijete, na primjer, nosi čašu vode i iznenadno zapne za prag, spotakne se, ispadne mu to nešto iz ruke, prilikom pisanja domaćeg zadatka, ispadne mu olovčica. Mislim, to su sve ti mali, kratki detalji koje nama roditelji usput kažu, dijete se čak toga i ne sjeća. Evo šta slijedi nakon toga kada razgovarate sa roditeljem, kako onda ide ta dijagnoza, taj postupak? E pa ako se radi, znači, o generalnim napadima, odnosno generaliziranoj epilepsiji, ona je, kažem, uvijek praćena gubitkom svijesti. Prije toga, znači, može doći do jedne takozvane lateralizacije pogleda, odnosno usmjeravanja pogleda u jednu od strana ili prema gore. Dijete izgubi svijest, pada obično licem prema tlu, nakon čega se mogu, a ne moraju pojaviti ti takozvani klonično-tonički grčevi. Znači, kada se ruke, što kaže roditelji, trese se. E sad, mi pitamo, kao ljekari, pitamo kakav je taj tremor takozvani, da li su to sitni pokreti, da li su to grubi pokreti, da li su samo na jednoj strani, da li zahvatili cijelo tijelo, da li polovinu, gornju, donju. Muskulatura je
zgrčena, oči su znači široko otvorene i uglavnom ti napadi traju otprilike negdje do jedne minute. Do jedne minute? Do jedne minute su najčešće, kad oni kasnije tražu da lekarsku pomoć. Evo, doktore, prije nego što spomenemo to kako postupiti sa osobom koja doživi panični napad, odnosno napad epilepsije, da li nužno mora značiti ako osoba, odnosno dijete, doživi jedan napad da boluje od epilepsije? Ne. Da vam kažem, u ocjenjivanju epilepsije, znači da je zavedemo, odnosno da takvog pacijenta vodimo kao epilepsija, ima više faktora. Znači moramo imati prvo anamnestičke podatke, upravo ovo što sam ja govorio, znači da roditelj to prvi primijeti, onda porodična anamneza, da li neko u porodici boluje od takve ili slične bolesti, onda imamo kliničku sliku koja se prezentira ovako kao što sam sad objasnio, i potvrda svega toga je nalaz elektroencefalografa koji će nam pokazati šta i po kojem se obliku radi. Jer različiti pristup liječenju terapija, znate, jer imate generalizirane napade koji odgovaraju, mislim, uključuje se terapija tipa valproata koji snižavaju, znači taj prag osjetljivosti, snižavaju potrošnju metabolita u mozgu, smiruju dijete, dok za ove parcijalne napade, a to su ovi napadi gdje su izraženo mjackanje, treptanje, pojačane slušne senzacije, ide druga terapija. Različiti pristup. Mnogo različiti pristup. Može li se epilepsija sasvim izliječiti? Pa ne može se baš sasvim izliječiti, ali se može zaliječiti, odnosno pratiti kontrol sebe. Na koji način? Pa na način da se ima povjerenje između pacijenta i ljekara, da se roditelji pridržavaju, znači, uputa koje mi ljekarima dajemo, znači, a to je redovno uzimanje terapije, propisno uzimanje terapije, ne preskakati terapiju i dolaziti na kontrole koje su predviđene u trajanju otprilike od 3 do 6 mjeseci. Prva kontrola nakon kliničkog uspostavljanja dijagnoze je 3 mjeseca, a poslije 6 mjeseci. Evo, doktore, kako postupiti sa osobom koja doživi epileptični napad? Princip je isti, što kažu, ostalo su sve nijanse, zavisi ako se, na primjer, desi u kući, to je, prvenstveno se javlja panika kod roditelja, kako to izgleda, šta izgleda, ali je postupak, znači, isti, da li se to desilo na ulici, da li se desilo u školi, da li se desilo u razredu, znači, obavezno se tako dijete, znači, postavlja u takozvani koma položaj, da ne bi došlo do zapinjanja jezika, pozvati hitnu pomoć. Ako imaju roditelji koji su to već doživjeli, oni imaju mogućnost davanja takozvane diazepam klizme koja smiruje sve te procese gore u mozgu i naravno javiti se u najbližu zdravstvenu ustanovu. Evo, kada je u pitanju statistika, da li postoji neki određeni broj oboljelih kod nas u Bihaću, evo, na području Unsko-sanskog kantona? Pa na području Unsko-sanskog kantona nemamo baš neku preciznu statistiku, ali ukupno gledajući ja imam nekih od 80 do 100 pacijenata koji imaju dijagnozu epilepsije, s tim da je nekih 70% sa generaliziranim napadima, ostatak su znači epilepsije parcijalno, odnosno mješovitog tipa. Doktore Zjakiću, hvala vam puno što ste govorili za TV ordinaciju kantonalne radiotelevizije. Hvala vama što ste došli.